Cibaliju sutra očekuje novi izazov. Ovoga puta na redu je gostovanje u Dugopolju kod istoimenog domaćina. Tri boda tražena su meta kako bi se napravio dodatni korak u izbjegavanju kvalifikacije za ostanak u drugoligaškom društvu. Nebesko-plavi su ove sezone protiv sutrašnjeg suparnika odigrali dva ogleda u kojima su osvojili tri boda i to na domaćem terenu kada su slavili rezultatom 2-1. U prvom srazu koji se dogodio na stadionu Hrvatski vitezovi slavili su Dugopoljci s visokih 4-0. Cibalija i Dugopolje dijele isti broj bodova, a eventualna pobjeda ih dovodi na minus 3 od Sesveta koje se nalaze na četvrtom mjestu. Sesvećani na domaćem travnjaku dočekuju drugoplasirani Šibenik. Do kraja prvenstva Vinkovčani će bodove tražiti još pred svojim navijačima protiv Jaruna i Vukovara te na gostovanju Sesvetama. Sutrašnji dvoboj protiv Dugopolja na rasporedu je u 17:30.